U mostarskom hotelu Eru u organizaciji Sportskog saveza Mostara održan je 13. po redu izbor za najbolje sportašice i sportaša grada Mostara za 2014. godinu. Večera će biti dakle proglašen najuspješniji mlađi kadet i mlađa kadetkinja, kadet i kadetkinja, junior i juniorka, odnosno najuspješnija muška i ženska mlada ekipa, zatim najuspješniji sportski radnik, najuspješniji trener, najuspješnija seniorska muška ekipa, isto tako seniorska ženska ekipa i naravno najuspješniji senior i seniorka. Stručni žiri kojemu je na čelu bio predsjednik Olimpijskog odbora Bosne i Hercegovine Marijan Kvesić proglasio Ivu Klepić iz sveučilišnog karate kluba Neretva najboljom sportašicom, dok je najbolji sportaš u 2014. godini Đula Gatrejić iz biciklističkog kluba Mostar. Sveučilišni karate klub Neretva dobio je nagradu za najbolju žensku ekipu, dok je najboljom momčadi proglašen Hrvatski športski klub Zrinski, prvak Bosne i Hercegovine u nogometu prošle godine. Karatašice i karataši odnijeli su daleko najviše priznanja, pa je najboljom mlađom kadetkinjom proglašena Stela Brkić iz karate kluba Zrinski, dok je sveučilišni karate klub Neretva dao najbolju kadetkinju Mateu Noa Medić, juniorku Delfinu Tadić te trenera Miroslava Klepića. Ipak većina njih nije mogla primiti nagrade jer se nalaze u Cirihu na Europskom prvenstvu karateu za mlađe kategorije. Mladi tenisači Sanin Zukić i Ajdin Muharamović su najbolji kadet i mlađi kadet, a najboljim juniorom proglašen je Petar Zadro iz judo kluba Borsa. Nazočnima se obratio i gradonačelnik grada Mostara Ljubo Bešlić te kazao kako je iznimno ponosan na sve sportske rezultate postignute u prethodnoj godini. Posebna priznanja za rezultate i promociju Mostara u svijetu dobili su rukometni reprezentativac Bosne i Hercegovine Ivan Karačić, umjesto kojeg je nagradu preuzeo otac, nogometni reprezentativac Toni Šunjić, čiju je nagradu preuzela majka, boksači Adnan Ćatić i Damir Beljo, golfer Zoran Palameta, mažoretkinja Petra Brkić te odvjetnik i spisatelj Josip Muselimović. Također posebna priznanja dobili su stolnoteniski klub Mostar, biciklistički klub Mostar, karate klub Mostar, klub golf Hercegovina, rukometni klub Lokomotiva, ali i Olimpijski odbor Bosne i Hercegovine za podršku Sportskom savezu grada Mostara. Poseban gost ceremonije bio je veleposlanik Japana u Bosni i Hercegovini Hideo Yamazaki, čija je vlada donirala značajna sredstva za rekonstrukciju sportskog centra Kantarevac u Mostaru. Sportski savez grada Mostara okuplja preko 100 klubova, 24 osnovne škole i 20 srednjih škola s oko 15.000 mladih sportaša.